Danas za vas radimo rezme avanturističkog filma iz 2018. godine pod nazivom Alfa. Prije 20.000 godina u prahistorijskoj Europi, mala skupina lovaca na čelu sa svojim vođom Tauom sprema se napasti krdostepskih bizona. Oni stvaraju zid kopljima koji tjera bizona da skoči sa litice, ali trojica od njih ostaju pozadi, a jedan bizon ide za Tauovim sinom Kedom. Nakon što ga divljački udari svojim rogovima i odvuče do ruba litice gdje Keda padne u ponor nakon što Tao udari zvijer svojim kopljem. Sve ovo počinje sedmicu dana ranije kada se tineđeri iz plemena testiraju u svojim vještinama izrade koplja. Jedini koji prolaze su Keda i njegov prijatelj Kappa, tako da će biti dovedeni na posljednju lovačku ekspediciju prije zime. Kao dio rituala koji ih sada označava odraslima, drugi muškarci ih pretuku kako bi saznali da će bol putovati sa njima, a lokalni šaman ih blagoslovi uz logorsku vatru. Kasnije, dok se pretvarao da spava, Keda čuje razgovor Taua i njegove majke Rou. Rou ne misli da je on spreman za lov jer je vođen svojim srcem, a ne kopljem, ali Tau vjeruje da Keda mora učiti svoj dio i dokazati se plemenu. Sljedećeg jutra, lovačka družina odlazi nakon što se oprostila od svojih najmilijih i dobije šamanov blagoslov. Rou čak daje Kedi dodatni komad krzna kao znak sigurnosti. Grupa počinje putovati slijedeći svetu stazu koju su ostavili njihovi preci, koji su napravili niz skulptura na stijenama koje im ostavljaju trag, to jeste ručne slike na njima koje pokazuju smjer koji moraju ići do lovišta. Tijekom putovanja nailaze na drugu lovačku družinu koju vodi Xi, Taoov stari prijatelj koji je nedavno izgubio sina. Obje strane tada počinju putovati zajedno. Kad god ima priliku, Keda se pokušava dokazati svom ocu, ali nije u stanju zapaliti vatru i ne može se natjerati da ubije vepra kojeg su drugi muškarci zarobili, pa se osjeća neuspješno. Jedne noći, dok jedu uz vatru, čuju buku iza sebe, pa brzo skaču na odbrambeni položaj. Ništa se ne pojavi te se brzo opuste, što se pokazuje kao pogreška jer pećinski lav iznenada iskoči i otme Kappu, kojeg odnese kako bi se nahranio njime. Sljedećeg jutra, muškarci grade statuu od kamena kako bi Kappi odali komemoraciju koja simbolizira prelazak nečijeg duha u zagrobni život. Putovanje se nastavlja sa zaustavljanjima samo za lov i odmor. Jedne večeri kada pronađu veliku i sigurnu pećinu za spavanje, Tau iskoristi priliku da natjera Kedu da istetovira sazvježdje baš kao on i tako će uvijek pronaći put kući. Potrebno je dosta dana, ali na kraju pronađu trag deponije koji ih vodi do stada stepskih bizona, što priču vraća na početak. Dok pada, Keda se pokušava zadržati za grubi rub litice, ali se okliznuo i sletio na dalju izbočinu, a prilikom pada slomi nogu i padne u nesvijest. Očajnički želeći spasti sina, Tau se pokušava spustiti, ali njegove kolege lovci ga zaustavljaju, ukazujući da je prekasno. Dok muškarci donose sanke kako bi nosili bizone, Tau ostaje uz rub litice plačući. Sada kada je njihov lov podijeljen na jednake dijelove, Ksijeva partija odlazi sama kako bi se vratila svojoj kući, tako da ta ova grupa ima posljednju noć kampovanja prije nego što uvjeri svog vođu da je vrijeme da krenu dalje. Sljedećeg jutra Tau gradi još jednu statuu dok suze tuge i dalje padaju. Mnogo sati nakon što grupa nestane, lešinar sleti na Kedu i pokušava se nahraniti njime. To ga natjera da se probudi i nakon što gurne pticu sa sebe tako što je uhvatio za vrat, shvati situaciju u kojoj se nalazi. Vuče svoju slomljenu nogu za sobom te se Keda pokušava spustiti, ali nema dovoljno grubih rubova za koje bi se mogao zadržati i na kraju visi tu na dug, mučan trenutak. Ubrzo nakon toga dolazi oluja i počinje preplavljivati tlo ispod njega, tako da se Keda pomiri sa onim što mora učiniti i otpušta svoj stisak te se spušta u vodu i ponovno pada u nesvijest. Kada se sljedećeg jutra probudi, kiša je prestala padati, a poplava je nestala. Nakon što je popio vodu iz bare i zavezao ozlijeđeno stopalo, Keda se polako vraća na vrh litice, gdje pronalazi statuu koju mu je otac ostavio. Keda isfrustrirano šuta statuu kad shvati da je ostao sam i da mora sam pronaći put kući. Keda počinje putovati sam. Hrani se bubama, puni svoju torbu vodom iz bare i penje se na drveće kako bi noću sigurno spavao udaljen od predatora. Kada ga čopur vukova pronađe usred dana, Keda ponovno trči do drveta ubadajući jednog od vukova, ali ga vuk zgrabi za nogu prije nego što se konačno popne na sigurno. Ostaje na vrhu stabla dok se vukovi ne umore od čekanja i svi odu osim onog kojeg je Keda ozlijedio. Priprema koplje da ga dokreći, ali se ne može natjerati da to učini, pa ga umjesto toga odlučuje ignorisati. Ali Keda ne može ni to jer bolno cviljenje vuka je previše za njega. Keda odluči pomoći i on mu zaveže njušku kako ga vuk ne bi ugrizao, podiže vuka i nosi ga do jezera kako bi mu očistio ranu. Nažalost, tamo se ne mogu odmoriti jer su u blizini hijene, pa Keda opet nosi vuka dok ne nađu sklonište u pećini gdje mogu sigurno spavati. Sljedećeg jutra Keda pronalazi posudu u blizini hrpe kostiju i koristi je za stvaranje biljnog melema koji nanosi na stopalo, dok se vuk uspjeva osloboditi.
Vidjevši kako se Vuk ponaša, Keda odluči sa njim podijeliti vodu, što Vuk konačno prihvaća nakon mnogo rježanja. Keda mu čisti rane krznom koje mu je majka dala i dijeli crve koje je pronašao sa Vukom. Ali crvi nisu dovoljni, pa se Keda konačno ohrabri za svoj prvi ulov, to jeste ubija zeca kamenom i čak uspjeva zapaliti vatru da bi ga ispekao. Vuk mu pokušava uzeti zeca, ali ga Keda brzo odgurne, prisjećajući se lekcija o liderstvu koje ga je naučio njegov otac. On uspostavlja dominaciju tako što uvijek prvo jede i hrani Vuka nakon što on završi. Koliko god dijelio sa njim, ipak Vuk mu i dalje ne dopušta da ga dodirne. Zima se bliži i Keda mora pronaći put kuće prije nego što snijeg počne padati, ali misli da neće moći bez svog oca, ali ipak mora pokušati. Nakon što je sakupio dovoljno zaliha i borio se sa Vukom da vrati svoje krzno, Keda napušta pećinu i počinje hodati nazad, osjećajući se frustrirano jer ga Vuk neće prestati slijediti bez obzira koliko mu puta on kaže da ode. Keda odustaje i prihvata Vuka kao svog novog prijatelja na putovanju, čak ga i trenira da dođe kada on zvizne. Njihovi prvi pokušaje zajedničkog lova su potpuno propali, ali nakon nekoliko pokušaja uspio pronaći način da sinhroniziraju svoje napade i bez previše truda dođu do žrtve. Noću Keda još jednom provjerava da li idu u pravom smjeru koristeći tetovažu sazvježdje na ruci, a Vuk počinje spavati pored njega, čak mu dopušta da ga dodirne sada kada je stekao njegovo povjerenje. Nakon poslijepodneva, provedenog u jezeru kupajući se i pecajući, Keda odluči Vuku dati ime Alfa. Njihovo putovanje traje toliko dugo da i zima konačno sustiže i snijeg počinje padati. Jedne večeri dok su jeli uz lomaču, prilazi im čopor Vukova za koje se ispostavilo da su Alfina obitelj. Znajući kako je nedostajati voljenima, Keda kaže Alfi da pođe sa njima i sada je ostavljen da nastavi putovanje sam. Kako vrijeme prolazi, snježne oluje postaju sve češće, tako da Keda ima poteškoća da napreduje svaki dan, pogotovo kada sanja o svom ocu koji dolazi kući i prenosi loše vijesti njegovoj majci. Nakon nekoliko dana hodanja, kroz još jednu oluju, on nailazi na Alfu i njen čopor, ali kada potrči prema njima, led mu se lomi pod nogama i on pada u ledenu vodu. Dok mu majčino krzne i većina njegove opreme plutaju, Keda udari nožem u led i uspije ga razbiti dovoljno da ga Alfa izvuče. Njih dvoje ponovno počinju putovati zajedno, a kasnije te noći Keda spava grleći Alfu kako bi povratio malo topline u svom ledenom tijelu. Nakon što su napredovali još nekoliko milja, pronalaze otisak tragova koji slijedi do kolibe, ali nažalost vlasnik se smrznuo pa je umro. Nema hrane, ali Keda Nažalost, tu nema hrane, ali Keda zgrabi luk i strijelu za lov, ignorirajući Alfinu zabrinutost kada iznenada počne iskašljavati krv. Nešto kasnije, duo se nađe između stijena i velikog kamenja, a hijene ih prate, ali i vrlo opasna oluja je ispred njih, pa trče dok ne pronađu pećinu u kojoj se mogu sakriti. Nažalost, ova pećina nije prazna, pećinski lav je tu i ne oklijeva napasti. Alfa se žestoko bori sa njim dok Keda stavlja strijelu na svoj luk koncentrirajući se kako bi pogodio pravu metu. Uspije ubiti lava i spasiti Alfu, koji izlazi teško ranjen iz borbe. Kada se vrati na vrlo sporo putovanje usred snježne oluje, nađu skulpturu koja označava Sveti put, tako da Keda zna da su sigurno blizu, či nego što on i sam zna. Sa tek stečenom snagom, dobijenom iz očevog vjerovanja u njega, Keda se budi i ponovno uzima Alfu, noseći ga kroz oluju dok se konačno ne vrati u njegovo pleme. Niko ne može vjerovati ono što vidi, a Tau plače dogovori svom sinu kako je ponosan na njega prije nego što je odveo njega i Vuka u šator da budu zbrinuti. Nakon što je Keda izliječen i nahranjen, šaman pregledava Alfu i brzo shvata u čemu je problem. Alfa je zapravo žensko i upravo će dobiti mladi. Sve bebe su rođene sigurne i zdrave, a pleme ih pozdravlja kao dio obitelji. Godinama kasnije, kada bebe postanu pravi odrasli vukovi, dodjeljuju se lovcima kao partneri i odvode se u sljedeći veliki lov prije zime. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.